Dakle, Vijeće Županijskog suda u Zagrebu danas je svojom odlukom potvrdilo optužnicu ureda protiv okrivljenog Ive Sanadera zbog kaznenog djela ratnog profiterstva. Eto, to je odluka optužnog vijeća i sada će spis biti dostavljen raspravnom vijeću koje će sazvati pripremno ročište na kojem će se odrediti termin glavne rasprave. Dakle, sjednica optužnog vijeća nije javna, ja vam o sadržaju same sjednice ne mogu govoriti, odluka je optužnog vijeća takva, dakle optužnica u cijelosti potvrđena. Eto, to je to. Hvala vam lijepo.